Pozdrav ljudi, javljam se kao i uvijek iz mog malog kućnog improviziranog studija. Dugo vremena sam razmišljao o čemu bih napravio nekoliko emisija, budući da mi takav rad stvarno jako prija, a i zbog poznatih epidemioloških razloga sjedim u sobi i ne vidim da bih mogao pametnije iskoristiti dane provedene u svom domu. Razmišljao sam o čemu bih mogao napraviti nekoliko emisija onako u seriji, u nizu i došao sam na ideju da prekopam moj hard disk i pronađem sve još uvijek zanimljive kadrove širem krugu gledatelja koje je zabilježila moja kamera i kamera moga tate. Počet ću od samog početka po godinama što sam snimio mojom rukom i mojom kamerom, a što bi moglo biti interesantno ne samo meni u smislu obiteljske arhive, nego široj javnosti zbog činjenice da se u tim kadrovima uglavnom pojavljuje Vukovar. Vukovar i ljudi Vukovara snimljeni u svakodnevnom životu, tako da kroz taj mali vremeplov, ali kronološki po godinama moglo bi se možda vidjeti i osobe na koje smo već u potpunosti zaboravili, objekte u gradu koje polako zaboravljamo da su postojali, kao i razna događanja i slično. Pa počnimo od samog početka. Prvu filmsku kameru i projektor kupio sam u gimnazijskim danima 1970. godine novcem zarađenim od sviranja po plesnjacima. U to vrijeme pokretna slika je bila velika atrakcija. Sjećam se da sam i na plesnjak u 9. bloku jedne subote ponio projektor i u pauzi puštao crtane filmove, što je bila velika atrakcija. Nije bilo tona, slika je bila treperava i loša. No, to nije niti bilo važno. Važno je bilo da su Popaj i Oliva izvodili svoj show po davno okrečenom oronulom zidu 9. bloka i da je projekcija ljudima bila zanimljiva. Tako je počeo moj interes za snimanjem. Sada ću vam pokazati kako je izgledala moja prva filmska kamera i moj prvi filmski projektor. Ovo je prva fotografija na kojoj me je netko, ne sjećam se tko, snimio u akciji dok snimam s mojom prvom filmskom kamerom. Uz mene je moj prijatelj Savo Gojković, koji mi pomaže pri snimanju usmjeravajući svjetlo prema objektu kojeg snimam. Ovdje vidimo ruski projektor. Fotografije koje vam sada pokazujem sam našao na internetu jer moja originalna oprema je nestala za vrijeme Domovinskog rata. Ovo je prednja strana projektora. Tu gdje piše na ruskom jeziku motor je prekidač kojim se pokreće motor projektora. U srednjem položaju je ugašen motor, udesno je pokretanje naprijed, a ulijevo unazad. Ispod je prekidač za paljenje žarulje, udesno svjetlost normalne jakosti, a ulijevo pojačana svjetlost. Sasvim dolje je potenciometar kojim se određivala brzina projekcije. Kako i piše iznad potenciometra, udesno je bilo bistrije, što doslovno znači više sličica u sekundi. Tako se postizala bolja vidljivost projiciranih kadrova, ali je radnja trajala kraće, pa sam često usporavao motor kako bi cijelo zadovoljstvo gledanja trajalo duže, a budući je filmska traka bila skupa, značilo je za manje para više gledanja. Ovo s desne strane je otvor za ventilator, a u sredini se nalazila poluga s kojom se svjetlo namještalo da bude u sredini kadra. Ovo je naziv projektora, Luč 2. Ovo je prednja strana projektora gdje se vidi postroj u koji se stavlja film da bi se mogao projicirati. Ovo je još jedna snimka istog. Vide se svi dijelovi potrebni za umetanje trake, objektiv za izoštravanje, zupčanici koji vuku traku. Također i poluga koja je dio zamašnjaka. Ukoliko traka ne krene, da se može pogurati, jer ukoliko krene osvjetljenje, a traka stoji, odmah počinje goriti celuloid i ta sličica je zauvijek izgubljena.
Ovo je manual u kojem stoje navodi kako se koristi kamera. Ovo je pomoćna ručka koja nije neophodna, ali bitno olakšava rad i stabilnost kamere u ruci. Kist za čišćenje objektiva je tu. Ovo je kamera s prednje strane. Sasvim gore je tražilo kroz koje se jednim okom kontroliralo što se vidi, odnosno što se snima kada je kamera aktivirana. Međutim, problem nerješiv u to vrijeme je bio sljedeći. Objektiv je nešto niže, to je ovo mjesto gdje je napisano kvarc i što je snimao nešto drugo u odnosu na ono što smo vidjeli kroz to tražilo. Naime, što je objekt snimanja bio bliži, od nekih metar, metar i pol, dolazilo je sve više do raskoraka zbog kuta koji se nazivao kut paralakse, tako da je trebalo pogađati procjenom što se snima, što je često završavalo da snimajući nečije lice osoba ostane bez očiju pa čak i bez nosa. I snimak je bio neispravan, a ponekad i potpuno neupotrebljiv. Današnje kamere gledaju kroz objektiv pomoću ogledala, a najnovije to rješavaju digitalnim putem i ono što vidimo to i snimamo gotovo s 99% točnosti. Ovo je strana kamere na kojoj se nalaze osnovne komande i kontrolna dugmeta za broj sličica u sekundi kao i dužina preostale trake. Također je tu poluga za određivanje blende kao i ručka za navijanje kamere, budući u to vrijeme nisu primjenjivani električni motori. Ovo je poklopac kamere koji se otvarao kako bi se mogao staviti film u kameru. To je bila dupla osmica, u stvari 16 mm film, ali zbog štednje iz amaterskih razloga prvo se snimalo na jednu stranu trake, a potom bi se traka okrenula i snimanje bi se vršilo na suprotnoj strani. Znači, radilo se o 8 mm filmu, dakako to je bilo vrlo nezgodno, jer je okretanje trebalo gotovo uvijek napraviti na terenu gdje nije bilo mračne komore. No, dobro je došao kaput ili pulover ukoliko je bila zima, a ljeti se trebalo tražiti kuda se zavući da bi se to napravilo. Da ne spominjem, poslije snimanja dolazi razvijanje i obrada filmske trake, što je bio dug i znalački proces i vrlo neizvjestan. Samo kad to usporedimo s današnjim momentalnim rezultatima snimanje i istog časa možemo pogledati snimak, sve gotovo odmah, možete misliti koja je bila volja baviti se ovakvim načinom snimanja u stara vremena. Na sreću, istina ne glasi baš sasvim tako. To što je sve trajalo i trajalo, davalo je posebnu draž tom stvaralaštvu. Kao i svi amateri, početak je bio striktno posvećen snimanju obiteljskog života. U to vrijeme nisam shvatio da dokumentiranje grada u kojem živim je vrlo interesantna tema. Kao mlad čovjek imao sam u glavi viziju da nije niti potrebno snimati ulice i objekte, jer mi se činilo da je to oduvijek tako i da će zauvijek tako i ostati. A ja i obitelj se mijenjamo i to je ono što treba bilježiti. Sada znam da nije bilo loše snimati obitelj i prijatelje, međutim, žao mi je što nisam u dovoljnoj mjeri snimao i grad u kojem sam živio, jer grad se poput živog bića također mijenja. No, na sreću, što slučajem, što namjerno, neki zapisi su ipak nastali i sada predstavljaju veliku radost da se mogu ponovo vidjeti. Većina materijala iz davne prošlosti preživjela je ratne nedaće, a i sam zub vremena. Tako da sam uspio dosta toga prebaciti iz analognog u digitalni format i smjestiti na CD, DVD i hard diskove. Sada nakon dugo godina stvorila se jedna solidna kolekcija zabilježenih momenata i kako to sve skupa ne bi bila jedna gomila nesređenih informacija koja će naprosto jednog dana propasti i nestati,
što bi bila ipak velika šteta, a znate kako je to sa hard diskom, nikada ne znate kada će prestati raditi, odlučio sam sve sortirati po godinama, sve važne trenutke još jednom oživjeti pred očima javnosti, pokazati ih svijetu i na taj način spasiti od zaborava, a ujedno i dobro se zabaviti, jer moguće je da ćete se i sami nekih stvari vrlo rado sjetiti, na koje ste najvjerojatnije zaboravili. Manje više sve što je vrijedno je već smješteno s moje strane na YouTube, ali ovom serijom emisija selekcionirati ću one najbitnije trenutke i po izvjesnoj kronološkoj liniji događanja, a također će biti i kadrova koje ipak niste nikada prije mogli vidjeti. Pa da počnemo od mog najstarijeg zabilježenog uratka. Ljubavna avantura. 1963. snimio sam crno-bijeli igrani film s jednostavnom ljubavnom pričom. Ljubavna avantura. Možete misliti mene, tada sam imao 10 godina, bio sam dijete, a ništa drugo mi nije palo na pamet nego ljubavna avantura. Svakom dečkiću mojih godina bi prvo bili pištolj, praćka i puška na pameti. Meni, eto, ljubavni problem. Dok su druga djeca jurila saonicama niz brijeg, ja sam snimao. Dakako, volio sam i ja sanjke, ali film i gitara, o kojoj ću poslije, su mi bili najvažniji. Rezime svega je sljedeći. Smislio sam priču, pronašao glumce, sestra i susjedstvo. Scenarij se radio na licu mjesta. Čak sam vodio brigu da eksponiranje negativa bude korektno obzirom na bjelinu snijega. Bjelina snijega vara svaku kameru. Čak i u današnja vremena nije lako izbjeći taj problem. Kad pogledam sve ove fotografije, ne bih bolje ni danas. Film sam snimio na specijalnom formatu koji je polovica Leica formata. To mi je omogućilo projekciju filma na zid s dječjim projektorom kojeg sam dobio za rođendan zajedno s filmovima Razmožena Mimi, Tko ne radi ne treba da jede, Vrabac i Lija, Ježić, Bežić i Baba Meca, Tri praščića i drugim. Film je iznimno vrijedan jer osim priče o frajeru i djevojčici koja ga želi uloviti, možete prošetati sokakom Tri ruže i drvenom pijacom davne 1963. godine. Ovdje ne mogu a da ne spomenem da je naš trg Drvena pijaca jako puno govorio o vremenu u kojem smo živjeli. Danas, osim benzinske stanice na koju rijetko dolaze automobili, a protiv koje su bili svi kada se postavljala, i jedne crkve koja se nalazi u privatnoj kući, nema nikakvih drugih aktivnosti. U vrijeme snimanja ovog filma, na Drvenoj pijaci je bila Slavkova pekarna, jedna od najcijenjenijih u gradu, mljekarnica, a poslije na tom uglu slastičarna gospodina Paloša, čiji je sin vježbao harmoniku i uveseljavao goste, zatim Savin frizerski salon, svima poznati postolar Gasman i njegov sin, zatim fotografska radnja Centner, pa Trafika Drava u kući u kojoj sam i ja živio, gostiona Bijeli Golub i trgovina s mješovitom robom kod Čika Paje. A od ljudi koji su na tom mjestu živjeli i bili svima od koristi spomenut ću i veterinara, sloboslikara, tapetara, novinara, uzgajivača ptica, knjigovođu, stolara, prosvjetne radnike, diplomiranog inženjera, strojarstva. Eto, to je dovoljno, izvinjavam se ako sam nekog zaboravio. Vjerojatno je bilo još ljudi, a ja sam bio maleni dečkić pa se ne sjećam svega. Zar je i potrebno da uspoređujem trg Drvenu pijacu od nekad i trg Drvenu pijacu danas? U stvari, nekada davno je to doista bila pijaca s drvenim stolovima, pa je i nosila takvo ime, a u vrijeme mog djetinjstva to je bio trg Rade Končara. Popločan kockama s puno oraha
i divljih kestena sa slobodnom površinom na kojoj su se igrala djeca i jednim bagremom pokraj ograđenog križa na kojeg smo se svi penjali. Danas tu nema djece, ni obrtnika, ni kestena, nema ničega što je imao trg nekada, nema dušu koju čine ljudi, iako je asfaltiran i uređen kao nikada prije. No, da se vratimo mom filmu. Valja još napomenuti da sam film prikazivao kad padne noć u dvorištu kuće obitelji Hedži, koji su bili naši susjedi na drvenoj pijaci. Znači, na trgu smo imali i kino, na koje sam eto zamalo i zaboravio. Dakako, ulaznice su se naplaćivale, pa pogledajmo ga i mi, dakako, potpuno besplatno. Thank you.